Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, prvašice i prvaši, sigurno ste čuli da je jedan notorni komunista, bolševik, Jugoslaven, mrzitelj Hrvatske države, živi u Hrvatskoj, Boris Dežulović iz Splita, na portalu N1 televizije objavio jebo vas Vukovar. I napisao je da je to odavno trebao reći. Prvo, taj Boris Dežalović piše za Pupovčeve novosti, a i piše za N1 televiziju, za njihov portal. Ne besplatno. Dobiva veliki novac da pljuje po Hrvatskoj, da pljuje po Domovinskom ratu, da pljuje po Vukovaru i svim žrtvama, ne samo Vukovara, cijele Hrvatske. I to se njemu dozvoljava. Državno odvjetništvo šuti, ne reagira, da podnese kaznenu prijavu za širenje rasne, vjerske, etične mržnje 325, kako su protiv mene podneli. Kada govorim istinu o Srbu, kada branim žrtve, oni protiv mene podnašaju kazneni postupak, a kada ovaj notorni gad komunistički, bolševički, izrod hrvatski, govori jebo vas Vukovar, i to pred samu obljetnicu pada Vukovara, on, državno odvjetništvo, šuti. Ministarstvo branitelja Republike Hrvatske osudilo je njegov čin, ali nije podnijelo kaznenu prijavu. Pa ministarstvo branitelja, Medved je potpredsjednik vlade, znači državna institucija. Pa ministarstvo branitelja je onda trebalo podnesti kaznenu prijavu protiv Borisa Dežulovića. Ali nije. Također, on je to objavio na N1 televiziji, na njihovom portalu. Razlog je bio što je Radiše Berđi, Vinkovci su zamolili da ne održava svoj koncert na pad Vukovara. Zna se ko je Radiše Berđija. Radiše Berđija je za vrijeme Domovinskog rata 91. i tih godina ratnih bio u Beogradu. Zajedno se družio, snimao filmove, pjevao sa Svjetlanom Cecom Ražnjaković, znači Arkanovom ženom, ratnog zločinca. Nije dao podršku Hrvatskoj, nije došao braniti Hrvatsku, i zbog tog Radiše Berđija je Boris Dežulović napisao taj tekst jebo vas Vukovar. N1 televizija koja je objavila taj tekst, oni plješću Borisu Dežuloviću. N1 televizija je srpska televizija u vlasništvu Srba iz Beograda. I zato, hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, pozivam vas, nemojte gledati to smeće od te televizije srpske u Hrvatskoj. Ko im je dozvolio, ko im je dao koncesiju? Ko je na vlasti? HDZ. Oni imaju koncesiju. Još jedna stvar koju vam moram reći. Tko je stalno gost na toj N1 televiziji? Zekanović, suverenisti. Ali vam to nije sumljivo. Pa to je lažna desnica. To je lažna desnica, ljudi moji. Jučer cijeli dan, cijele dane Škoro Udbaš Lunja bio na N1 televiziji. Pa oni zovu samo one koji su protiv Hrvatske. I njih objavljuju.
Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dajte malo razmišljajte, progledajte. Otvorite svoj mozak. Nemojte da budete zatvoreni. Tko danas vlada Hrvatskom? Jugoslaveni, udbaši, komunisti koji nisu htjeli Hrvatsku. Oni su u svim pozicijama. Zato državno odvjetništvo ne pokreće kazneni postupak protiv Borisa Dežulovića. Ne. Neće tražiti 2 godine zatvora za njega kao što su tražili za mene zbog Srba. Zato da udovolje Miloradu Pupovcu. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati. Hrvatska nije slobodna. Bez borbe nema slobode. Ali ne spavanjem. Dignimo glave, nemojte glave staviti dolje i biti poslušnici. Nemojte biti u strahu zbog svoje egzistencije, jer nemate što izgubiti. Mi se moramo obračunati sa tim udbaško-komunističkim, kosovskim, boljševičkim, velikosrpskim snagama koje vladaju Hrvatskom. I ovaj Boris Dežulović će kad tad odgovarati za ovo. Jebo tebi pas mater, Boris Dežuloviću. I tvojoj Jugoslaviji, i tvojoj velikoj Srbiji, i tvojim komunistima, bolševicima, i tvojim novostima i N1 televiziji i Beogradu. Ma odi u 3 pičke materine, marš iz Hrvatske. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, ovo je više neizdržljivo. Ovo se više ne može trpiti kako nas napadaju. Kako napadaju branitelje. Branitelje se truju i ubijaju. Ne možete dobiti mirovinu, ne možete dobiti socijalnu pomoć, to je mirovina. Mirovina je socijalna pomoć ako ne idete psihijatru, ako ne dobite na temelju toga potvrdu da možete dobiti mirovinu, onda vas oni tamo kljucaju sa tabletama i zdravi, tražite mirovinu, tražite ono što vam pripada, ali ne možete dobiti ako ne pokažete sliku da ste bolesni. I onda morate tam pred njima popiti tabletu, pa jednu, drugu, treću, 10, 20, 50 i onda postajete od zdravog čovjeka bolesni i onda nakon nekoliko vremena i umrete. Ili dignete ruku na sebe, jer to je zaštita dostojanstva hrvatskih branitelja. To je zaštita dostojanstva onih koji su stvarali ovu Hrvatsku. Protiv branitelja se vodi rat, protiv branitelja se proganja. A ministarstvo branitelja sa Medvedom, ovo priopćenje osuda, ma to nije ništa. To nije ništa, kazneni postupak. Treba ga zatvoriti. Ili iz Hrvatske. Jer to nije ništa drugo zaslužio taj izrad Boris Dežulović. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, još jedan put ću vam reći, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku bez borbe, nema slobode. Na izborima se borimo, na izbore izlazimo, na izborima i moramo pomesti. Na izborima oni moraju nestati s političke scene Hrvatske, da napokon Hrvatska progleda svjetlo dana, da napokon Hrvatska bude Hrvatska. Bog i Hrvati za dom spremni.